Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje dnevnik. Ove teme izdvajamo. Tko će biti aktualna osoba na čelu države odlučuje 3,8 milijuna hrvatskih birača. Odaziv na predsjednički izbor u drugom krugu značajno veći nego 2009. Trenutak istine sve bliži. Zimovanje u planinama ove godine planira 200.000 Hrvata. Za četveročlanu obitelj užitak stoji 10.000 kuna, otplaćivaće ga mjesecima. Iako gripe još nema u značajnijoj mjeri, hladnije vrijeme utječe na kronične bolesnike, na udaru i pacijenti s kožnim bolestima. Vijest dana u Hrvatskoj zasigurno je drugi krug predsjedničkih izbora na kojima građani po šesti put u novijoj povijesti biraju osobu koja će Republiku Hrvatsku predstavljati u narednih 5 godina. U drugi krug izbora ušli su Ivo Josipović i Kolinda Grabar-Kitarović, a o pobjedniku će svojim izlaskom ili neizlaskom odlučivati oko 3,8 milijuna hrvatskih birača u domovini i inozemstvu na ukupno 6352 biračka mjesta. Biračka mjesta u Republici Hrvatskoj svoja su vrata otvorila točno u 7 sati. Na jedno od 75 biračkih mjesta u gradu Osijeku građani su se slijevali od ranog jutra, jer biračko pravo je demokratska privilegija koju valja iskoristiti. Mislim da treba iskoristiti svoje pravo, odlučiti ono što želiš da bude. Zato što je to moja dužnost i pravo, ne? Dogod mogu, što nam kaže, hodati. To mi je dužnost, idem. Želim svoju dužnost kao građanin Hrvatske obaviti. Smatram da je to ok, trebamo birati sutra svoje. Ako ne za nas stare, ali za mlade, da. Kako se osobu koja predstavlja Republiku Hrvatsku bira svakih 5 godina, građane smo upitali za njihova očekivanja. Šta očekujem? Bolje sutra. Bolje sutra. Ja mislim da bi neke promjene dobro došlo. Svaka promjena uvijek dobro dođe. Dogod su ovi ljudi koji su bili prije 20 godina tamo sjede, neće niš bolje biti. Dogod ne dođu mladi. Znate šta, ne očekujem baš neke velike promjene. Što će se promijeniti, to je teško reći. Ali ja mislim da bi nešto trebalo bolje biti. Barem se nadamo. Iako su predsjedničke ovlasti u Republici Hrvatskoj ograničene na predstavničku funkciju u zemlji i inozemstvu, vrhovno zapovjedništvo oružanim snagama, te davanje pomilovanja, odlikovanja i priznanja, Ustav omogućuje određeni utjecaj na domaću politiku u suradnji s vladom. Gospodarstvo, nezaposlenost, svega ima. Razgovarati prvenstveno sa vladom, da se vidi šta se može popraviti prvenstveno u privrednom smislu. Pretvorba i to što su uništili sve, to bi trebalo sve gledati da se vrate te tvornice. Samo kad se sjetim u Osijeku koliko ih je bilo. Da se mladi zaposle, da malo krene ta poljoprivreda. Nema novaca, ljudi teško preživljavaju. Eto, ako se bude moglo nešto napraviti, volila bi. Za nas stare nije više ono bitno, ali za mlade da. Za vas, za našu budućnost, za unučad našu. Biralište u Republici Hrvatskoj otvorene su do 19 sati, kada će se javnost upoznati s prvim izlaznim anketama. Prve neslužbene rezultate Državno izborno povjerenstvo objavit će u 22 sata. Nastavljamo s ostalim temama. Iako značajnijeg broja oboljelih od gripe još nema, hladnije vrijeme nepovoljno utječe na zdravlje kroničnih bolesnika, a među njima su i kronični kožni bolesnici, posebno oni sa psorijazom. Takva situacija stvara velike gužve na hodnicima odjela za kožne bolesti i KBC-a Osijek. A na koji način se boriti protiv negativnog utjecaja hladnoće na kožu, provjerili smo kod liječnika. Najveće pogoršanje kod psorijatičara dolazi od studenog do travnja, odnosno u doba godine kada su niske temperature. Iako je ove godine toplo vrijeme potrajalo nešto duže, val zahlađenja donio je probleme karakteristične godišnjem dobu u kojem se nalazimo. Oni zahtijevaju pojačanu njegu tijekom cijele godine, to je jednostavno takva bolest u kojoj je njega na prvom mjestu. Lokalnim neutralnim pripravcima, ja moram priznati, tim ljudima je izuzetno teško, gotovo ukoliko je zahvaćena velika površina kože, jer svi živimo u vremenu u kojoj nam je bitna svaka kuna, a oni jednostavno sva ta sredstva za pojačanu njegu kože plaćaju.
Osim udara na novčanik, oboljeli pacijenti imaju alternativu u vidu pripravaka koji nisu nužno od farmaceutskih proizvođača. Vezanim uz lokalne pripravke koji su možda pristupačniji svojom cijenom, uz kupke, uz dodatak maslinovog ulja, ako nije moguće ni to jestivog ulja, čisto ovaj da ta njihova koža bude održavana barem na nekakav minimalan način, odnosno svako prema svojim mogućnostima. Psorijaza nije jedina dermatoza na koju hladnoća nepovoljno utiče, stoga se oboljeli od kožnih bolesti općenito pozivaju na oprez i zaštitu izloženih dijelova tijela. Oni pacijenti koji imaju problema sa cirkulacijom sigurno da u ovo vrijeme imaju pojačane znakove i smetnje, tako da zapravo posla ima. Kako bi se ovi problemi sveli na minimum, liječnici ukazuju na adekvatno utopljavanje. Oni moraju paziti, sad stvarno možete u svim našim trgovinama, u trgovinama sa ortopedskim pomagalima, znači točno rukavice, čarape, kape, znači sva ta pomagala čak do minus 20, minus 40 stupnjeva. Prema tome, pacijenti se prvo moraju utopliti, pa onda sve ostalo. Doktorica Jukić upozorava je oboljele od autoimunih bolesti da vode računa o svom zdravstvenom stanju kako bi izbjegli moguće komplikacije. Život na otplatu kredita i rata za mnoge je neizbježan, ali za mnoge i stvari izbora. Upravo su skijanje i aranžmani koje nude turističke agencije navele za ljubljenike i ovu zimu da si priušte ono što žele. A kako se nose s ponudom, cijenama i vanpansionskom ponudom za skijališta, provjerili smo na pravo mjesto u turističkoj agenciji. Iako se prijašnjih godina govorilo o čak 200.000 Hrvata koji odlaze na skijanja, procjene govore kako niti ove godine brojke neće biti puno manje. Najveći zaljubljenici u zimske radosti na većim nadmorskim visinama našli su načina kako si priuštiti ovu vrstu odmora unatoč teškom gospodarskom stanju u državi. Skijanje traje još i u drugom mjesecu i u krajnjoj liniji u trećem na Glečeru, sve tamo do 1. svibnja. Ali velika većina aranžmana se napravi isključivo u ovom našem skijaškom tjednu, znači od 3. do 10. u ovoj godini. I ako to recimo stavimo u usporedbu sa prošlom godinom i prošlim godinom, mislim da će to biti nivo prošle godine. To neće biti ništa manje, niti ništa više. Uglavnom se aranžmani kupuju na kartice s odgodom plaćanja, a postoji oni koji su tijekom godine uspjeli uštedjeti do 2000 eura kako bi si priuštili ovakav snježni užitak. Ako recimo uzmemo kao primjer jednu četveročlanu obitelj, onda je to cirka 10.000 kuna. Šta to znači? To znači da je u cijenu 10.000 kuna uključen prijevoz, uključen smještaj, uključen najam posteljine i tih ostalih stvari koje se koristi u apartmanu, što u Francusku mora reći nije često običaj da je uključeno u cijenu. Uključena je boravišna pristojba i ono što je najvažnije, ski pas. Nije tajna da mnogi putnici u planine sa sobom nose različite kobasice, sarme, grah, stoga će izvanpansionska potrošnja kod mnogih biti svedena na minimum. Najpopularnija odredišta su u Francuskoj, koja je po omjeru uloženog i dobivenog najisplativija. Zašto Francuska? Još se postavlja pitanje zašto je ta Francuska zadnjih godina toliko popularna. Jedan od razloga je svakako cijena. Znači cijena, prihvatljiva kvaliteta smještaja, odlične staze i gotovo garantirani snijeg, što ove godine je bilo onako kod mnogih do zadnjeg časa gotovo upitno. Negativni aspekti Francuske svakako su udaljenost i trajanje putovanja od 14 do 20 sati. Hrvatska skijališta nisu popularna jer ne nude ono što današnji skijaši žele. To nisu skijališta ona koja naši skijaši traže. Vi ne smijete zaboraviti da su recimo francuske skijališta, ako govorimo o kilometrima staza, od 200 do 400 kilometara. Znači ako je neko skijaš zaista, onda su to skijališta koja su njima prihvatljiva. Uz popularnu Francusku traže se aranžmani i u Italiji i Austriji, pa čak i u sve popularnijoj Sloveniji. Siječanj slovi za jedan od najdužih mjeseci u godini. Kartice su u prosincu ispeglane, novčanici prazni, a zadnja kasica prasica sa sitnišem razbijena. No time ipak još uvijek nisu iscrpljene ni sve želje, ali čini se ni sve mogućnosti za potrošnju. Na to ukazuju odlasci na zimovanja, a potrošnja će u siječnju sigurno biti napumpana i zimskim sniženjima, te mini poreznom reformom.
Tijekom prosinca građani su u blagdanskoj potrošnji u trgovinama ostavili oko 11 milijardi kuna, odnosno podjednako kao i u prethodne tri godine. No ono što je bilo daleko, sada je blizu. Stigao je siječanj, koji tobože donosi otriježnjenje. No siječanj igra na druge karte. Naime, tijekom njega potrošnju pumpaju odlasci na zimovanja, kao i sezonska sniženja. Osijek u tome nije iznimka, dapače u slavonsku metropolu dolazi se iz cijele regije u sezoni sniženja, a i plaća raznim valutama. Mi smo tek stigli iz Tuzle, pa evo sad ćemo da pokušamo taj shopping. Čekate li inače sezonska sniženja pa kupujete? Pa znate šta, imam unuka i praunuka i kćerku i sina i tako dalje, onda moram non stop pratiti ta sniženja. Sad mi unuka hoće ug, to su neke australske čizmice, sad idem da vidim da li ima tamo sniženje. Procjena je da bi u siječnju građani mogli potrošiti između 7 i 9 milijardi kuna. Uvijek glavu kad su sniženja. Jeste zadovoljni sniženjima? Jesmo, da. Koliko se kreću? Pa do 50%, ima i više. Koliko ste do sada uštedjeli na taj način? Pa dosta. Da. Tražite nešto određeno ili... Ne, ovako malo. Je li imate običaj čekati sezonu sniženja za shopping? Pa da. No od ovoga siječnja još bi nešto trebalo doprinijeti potrošnji, a to je mini porezna reforma. Šteta jedino što će od nje najveću korist imati bolje stojeći. Oni s primanjima iznad 12.000 kuna dobit će više od 900 kuna na to, dok će prosječni radnik dobiti 30 do 100 kuna više. No, kako se u cijeloj priči uzelo lokalnim samoupravama, mnoge već uvode veće prireze i poskupljuju usluge, pa će na kraju opet biti da je vuk pojeo magare. Oko 200 učenika osnovnih škola iz Osijeka i Baranje sudjelovalo je u zimskoj školi matematike, koja se ove godine održala u osnovnoj školi Mladost. Od 4. do 8. razreda mladi zaljubljenici imali su prilike proširiti svoja znanja i na najbolji način pripremiti se za godine obrazovanja koje su tek pred njima. Ono što se mnogim učenicima čini kao najteži predmet ovim mladim zaljubljenicima u brojeve, ovo je užitak. Već 22. put za redom organizaciji Udruge matematičara Osijek i Odjela za matematiku održava se Zimska matematička škola, a mjesto susreta bila je Osnovna škola Mladost. Ovoga puta cilj je bio, osim prenošenja znanja, implementacija modernih tehnologija kroz učenje. Pokušavamo da to bude što više u digitalnom obliku, da znači koristimo naše učionice tako da one budu učionice budućnosti, da učenice dobiju kompeticije koje će im biti potrebne i omogućiti dalje napredovanje u svom školovanju. Područja koja su se obrađivala pokrivala su gotovo sve s čime se susreću učenici viših razreda osnovne škole, ali se stvarala podloga i za buduće obrazovanje. Bilo je tu različitih geometrijskih tema kao crtanje rozeta. Ovdje sada trenutno rade osmaši, algebarske razlomke i diofantske jednadžbe. Prema tome pokušavamo ujedno i osmaše pripremiti za srednju školu. Učenici su u ovoj školi sudjelovali u velikom broju i što je još važnije, sa velikim zanimanjem za materiju koja se našla pred njima. Ti se poprilično dobro snalaziš sa prostim brojevima, kako to? Pa nisu baš teški zadaci. Jesi puno vježba? Ne. Znači prirodno si nadaren za matematiku? Da. Voliš matematiku inače? Da. Koliko imaš iz matematike? 5. Kako to da si ti danas došao ovdje na malu školu? Pa odlučio sam se, mislio sam da će biti zabavno i htio sam nešto novo istražiti, a i bilo mi je dosadno kod kuće. Kažeš, mislio si da će biti zabavno, pa li ti zabavno? Je. Što ti je najzanimljivije? Pa najzanimljivije, pa sve. Biti... Inače voliš matematiku? Da. Koji ti je najdraži ovako dio matematike, područje? Pa geometrija. Kako ti ide rješavanje zadataka? Pa neki su lagani, neki malo teži. Ali ti si, pretpostavljam, jako dobar iz matematike kad si došao na ovu školu. Da, imam 5. Što se tebi najviše sviđa u matematici? Pa volim rješavati neke malo teže zadatke u kojima treba razmišljati. Jesu ovi zadaci onda po tvojoj mjeri? Da. Sa prijateljicom sam došla, ona me pozvala da dođem. Ali ne bi došla da ne voliš matematiku? Volim matematiku. A ti ide dobro? Nije neobično da su ovi mladi matematičari zadovoljni, s obzirom da im je mentorica profesorica Marija Ranđelović, koja već više od 15 godina sudjeluje u ovoj školi. Ovo su za mene najljepši dani, jer pred sobom imam djecu koju zanima matematika. Znači, velika mi je radost kad mogu proširiti njihov svijet, pokazati im što sve mogu naučiti i kako kao ličnosti mogu napredovati.
Napredovanje u matematici zasigurno će pomoći ovoj mladosti da realizira svoje snove i u budućnosti postane motor razvoja naše zemlje. Veliko iznenađenje priredili su košarkaši Vrijednosnica Osijek koji su u 13. kolu A1 Hrvatske lige, prvom u 2015. pobijedili rezultatom 89-81 na vrlo teškom gostovanju kod Alkara u Sinju. Bio je to trenerski debi Vladimira Krstića na klupi Vrijednosnica Osijek, ali i uopće u prvoj ligi, u kojem su Osjećani potpuno zaslužili pobjedu u Sinju, odakle bodove teško odnose čak i najbolji hrvatski klubovi međunarodne kvalitete. U redovima brokera pet igrača postiglo dvoznamenkasti broj poena i to Pandurić 19, Tončinić 16, Bičvić 15, Aljoša Šaras 14 i kapetan Meznarić 12. Trener Krstić je za samo 20 dana uspio usaditi u momčad čvrstu i agresivnu obranu, te brzu i modernu košarku, koju su prepune sinjske tribine nagradile zasluženim pljeskom. U sljedećem 14. kolu Osjećani dočekuju Šibenik. Prema prognostičarima nastavlja se razdoblje iznad prosječno visokih temperatura za ovo doba godine. Sutra nas tako očekuje djelomice sunčano i uglavnom suho vrijeme, povremeno s umjerenom naoblakom. Najniža jutarnja temperatura zraka kretat će se u Slavoniji oko -1, u ostatku zemlje od -5 do 0. Najviša dnevna pak na našem području bit će od 2 do 7, a na Jadranu i do 13 stupnjeva Celzijevih. Toliko u dnevniku, hvala što ste bili s nama. Doviđenja.